seksualnog nasilja gnjusan, ne podržavamo ga i smatramo da se takve stvari ne smiju događati. Isto tako osuknuti smo komentarima koje čitamo na račun tih žena da su one same krive. Žrtva nikad nije sama kriva zato što je se dogodilo seksualno nasilje. Definicija seksualnog nasilja je da je seksualno nasilje svako ono nasilje koje žrtva percipira kao takvo. Ako se žena ne osjeća dobro, onda je to nasilje. Dakle, mi smo apsolutno protiv svake vrste nasilja i tu također smatramo da je prevencija ključ i međuresorna suradnja. Ono što vam mogu reći ja kao muškarac, ja gledam na takve likove kao vrlo inferiorne muškarce, zato što oni to svoje nametanje ženama čine samo prema ženama prema kojima imaju određenu polugu moći. On je bio poznati redatelj, mogao je otići bilo gdje u grad, mogao je otići u disco klub ili u bar i pokušati stupiti u kontakt sa ženama na ravnopravnoj osnovi. Kukavice poput njega to rade na ovaj način. To nama nije prihvatljivo.